se mi ćemo nekako, evo, u molitvi i tome dolazi, evo, ta tema, jedna Rimljanima 8.1, bit će to zakon duha i zakon grijeha i smrti. Dakle, kad bi sada evo vas pitao što je to zakon, recimo, grijeha i smrti, sad Aco mi se smješka. Dakle, kršćanin ima posla, hajmo reći, najmanje sa dva zakona. Jedan je zakon grijeha i smrti. Gledajte što kaže u Rimljanima 8. I tu često ima nerazumijevanje. Ali mi učimo riječ da znamo, dakle, kad te neko na ulici pita, da znaš, dakle, objasniti osim toga. Kaže ovako, naša tema je ova, dakle, Rimljanima 8.1, kaže, sada, dakle, nema više nikakve osude onima koji su u Kristu Isusu, jer zakon duha koji daje život u Kristu Isusu oslobodio me od zakona grijeha i smrti. I onda on kaže, budući da zakon nije ništa mogao, jer zbog tijela bješe nemoćan, Bog posla svog sina u oblicu griješnog tijela za okajanje grijeha, da osudi u tom tijelu grijeh, kako bismo mi, gledajte ovo, koji ne živimo po tijelu, nego po duhu, ispunili sve što zakon zapovijeda. King James i ova Vrtarićeva Biblija jako, ovaj prvi stih već postavlja sve na svoje mjesto. U ovim našim Biblijama je prvi stih, dakle, malo zakinut. Ali kaže ovdje, nikakve, evo, Varaždinska Biblija, nikakve, dakle, sada osude onima koji su u, nema onima koji su u Kristu Isusu. I obično, dakle, tu kad nemamo ovaj nastavak na ovom stihu, ljudi dobivaju krive ideje. Ali nastavak kaže, koji ne hode po tijelu, nego po duhu. I malo ćemo sada razmišljati o tome što je to, dakle, hod po tijelu, a što je hod po duhu. Jer on je ovdje rekao, jer zakon duha života u Kristu Isusu oslobodio me od zakona grijeha i smrti. Pa malo razmišljamo o tome, što je to zakon grijeha i smrti? U 2. Korinćanima 3.7, dakle, ono što hoću opet reći inače, trebamo čitati svoju Bibliju svaki dan. Svaki dan čitati svoju Bibliju, imati, dakle, proći kroz Bibliju, da biblijska riječ nam ulazi u njega. Ako toga nema, nema ni duhovne sile, nema ni svjedočenja, nema ništa, dakle, ostajemo samo religijska nakupina religioznih ljudi. Ali to novozavjetna crkva nije. To mogu biti neke crkve koje su velike i imaju taj jedan profil. Baptisti i slobodne crkve to nisu. Dakle, naše svjedočanstvo, odnosno crkva je zasnovana na pojedincima koji su osobno iskusili Krista u svom životu, doživjeli obraćenje i postali zajednica na novorođeni. Dakle, to je naša baština. I na tome uvijek se moramo vraćati nazad. Da, što kaže, koji je profil, što mi tu radimo. To je kao da vam dođe na fakultet strojarstva netko koji čeka sat crtanja i umjetnosti. Oni će reći, gospodine i mladiću, pogriješili ste, mi smo ovdje strojarska škola koju učimo nešto drugo, a umjetnička škola je negdje drugdje ili fakultet. Tako i mi uvijek moramo znati zapravo o čemu mi pričamo, tko smo mi, što smo mi, s čim se mi ovdje bavimo. Dakle, to je to. Zajednica na novorođeni koji, dakle, sada, što kaže, imaju taj mandat da čine učenicima sve narode. Jel? I to je bila crkva, kažem, 300 godina, išla je u sili. 10% Rimskog carstva se obratilo kroz svjedočanstvo običnih vjernika. Kaže, zakon grijeha i smrti u 2. Korinćanima 3.7 kaže, to je u kamenje koje je uklesano slovima. Evo, samo da kažemo i da onda vidimo, dakle, možemo odmah znati što je to. Znači, u 3.7 Pavao kaže, ovdje, kaže, pa ako je služba koja vodi u smrt, koja je u kamenje uklesano slovima, bila dana u tolikoj slavi,
te sinovi Izraelovi nisu više mogli promatrati lice Mojsijevo zbog slave prolazne lica njegova, kako prije neće služba duha biti u slavi? Jer ako je služba koja vodi ka osudi bila slavna, mnogo prije će služba koja vodi k pravednosti biti slavnija. Dakle, ovdje zaključujemo i vidimo da je zakon grijeha i smrti, dakle, ploče Mojsijevog zakona koje je Mojsije dobio na Sinaju, a zato ovako malo kako Emil i Frank imaju gore u školi, jel ovako pomagala, onda je ovo korisno. Dakle, kamene ploče Mojsijeve su nazvane zakon grijeha i smrti. Zašto? Zato što one razotkrivaju griješnu narav ljudsku. I dakle, evangelizacija koja preskače ovo, najčešće proizvodi vjernike neobraćenog srca. Jer vidit ćemo zašto dakle, ovo služi. Najčešće. I onda imate veliki problem. Dakle, ovo su dakle, zapovjedi, jel, nema i drugih bogova, ne pravi rezana lika, ne uzimaj uzalud ime Božje, sjeti se dan odmora, poštuj oca majku, ne ubij, ne učini preljuba, ne ukradi, ne svjedoči lažno, ne poželi tuđe. Dakle, ovo je zakon, dakle, Mojsijev, koji su Izraelci, dakle, uvijek imali, dakle, na jedan način pred sobom, i koji je dodan, kako kaže Pavao u Galaćanima, da razbudi grijeh, da razbudi griješnu narav, jer problem koji ljudi najčešće imaju, ne shvaćaju ozbiljnost grijeha. Onda kažu, pa čemu mi Isus, evo ja ću se truditi, mi stalno pričamo s našim prijateljima, trudit ću se da budem dobar i tako dalje. Dakle, zakon grijeha i smrti, dakle, razotkriva grijeh. Bez zakona, kaže, grijeh je mrtav, ali kad počnemo čuti zakon, onda imamo dakle, malo drugo shvaćanje. Kaže, nema imati drugi bogova. Ljudi imaju stotine bogova. Prirodni čovjek, dakle, ima bogova, ono, nebrojeno. To može biti, znamo da pjevači su idoli, jel? Mase, kad imate tamo one sve, jel? Ništa tu ne mora biti toliko loše, ali vrlo često kaže, on je moj idol. Ja imam onda njegovu sliku, onda imam to, onda nogometne, kako bi rekli, utakmice i timovi, kaže, jel, što kaže, Dinamo svetina, jel, to je, pa onda onaj kaže, hajde, pa to je moja religija. Točno tako. Dakle, mase imaju religiju, dakle, u sportskim stvarima. Može biti idolatrija, može biti fino, mladoliko tijelo. Znate, sad je to sve kozmetika, pa ono, pa malo da skinem salce, pa da se to ne vidi, malo pa da budem malo lepa, malo su kosu, recimo, ofarbam, recimo, ja sad u crno ofarbam kosu, pa obrijem bradu, pa metem naočale, pa malo smršavim na fitness, i onda idem tamo, i onda malo. Dakle, izgled tijela može biti idol. Novac je idol. Kaže, Solomon, s novcima sve možeš. Isto. Nacionalnost može biti idol. Dakle, ja sam gledao, dakle, to je jedna stvar, dakle, ima puno. Pohlepa, trbuh, kaže, kojima je Bog trbuh. Jelo, pohlepa, Bog trbuh. Problem, možemo ispovijedati Krista, ali moj trbuščić nekako, ja stalno njega moram tetošiti, stalno ga moram pomalo sad probati ovu papicu i on. Zato je, dakle, Isus dao tri discipline. Malo post, jednom tjedno, dva put, jedno malo si stavi, dakle, kontroliranje ovoga stvari. Drugo, ne pravi rezana lika. Likove možemo od djece svoje, od ovoga, od ovoga napraviti idole, što kaže, napuniti sve one naše frižidere i gledati onda, neću puno spominjati, ali kažem, tamo u blizini nas, sjećam se, dakle, osobe koje su izgubile djecu svoju, ne znam, 40. ili 50. Dakle, još uvijek možda su neki umrli, neki žive, ali recimo kad je sin ili kćer umrla, toliko je, dakle, roditelji ili majka ili otac bili zaokupljeni da to svoje dijete, dakle, podignu gotovo na idolski, da on bude uspješan, ja nisam, ali on će biti, ja ovo, dakle, na neki način, kaže, sav moj život je, dakle, u tom djetetu.
Dakle, vrlo jednostavno postoje. I onda se dogodi da smrt pokosi dijete i šta nam se onda dogodi? Osoba koja je inače ateistička bila, stavi sliku, dakle, svoga sina ili kćeri, stavi tu onda malu vaznu, metne unutra cvjetić, nekad zapali cvijeću i to vam je duhovna, dakle, to je idolopoklonstvo koje dušu na neki način svoju i žalost želi kompenzirati. Evo, imajući sliku, dakle, svog preminulog djeteta. To je, dakle, religija, to je, dakle, ono. Evo, samo ću spomenuti još jednu stvar. Bio sam davno, ima tome godina, desetak, sa Čačićem tamo kod jednog prijatelja, tamo negdje malo dalje odavde, koji je svaki dan izlazio pred garažu, vadio je van svoga oldtimera, koji je tako bio na glancama. Kromovi, niklovani, sve na auspuhu, 6 sati svaki dan on provodi sa svojim limenim ljubimicama. On ga gladi, čačkalicom se sve, ne vozi ga ni puno, to je tako, to je u crveno ofarbano, to je ovo, to je, kaže, svaki dan ja izlazim i 6 sati provodim ovdje kraj ovoga svoga limenjaka. U šta su tvoje misli usmjerene? U šta su tvoje ideje? To je tvoj Bog. Oni se zavaraju. Možemo ispovijedati Krista, ali onda trčimo svojim idolima. Dakle, to je, dakle, ovaj zakon razotkriva, dakle, sve ljude. A govorit ćemo o nama kasnije. Sjeti se dana od odmora. Kasnije ćemo reći, to je bio za Židove šabat pod smrtnom. Za osobom, za nas je Krist, kad smo ušli u Krista, mi smo ušli u šabat u subotu. Dan koji hoćeš nije više presudan. I tako dalje, i tako dalje. Dakle, to je sve ono što kad prolazimo kroz ovim ne ubij, Isus je rekao, kad mrziš, već možda nisi ubio nikoga, ali imaš, gajiš neprijateljstvo ili mržnju prema nekim ljudima. Ti si, dakle, praktički, Bog to vidi, praktički ubojica potencijalni, koji, dakle, još nisi obavio posao, ali, dakle, mržnju ne učini preljuba, da, okay, nije, ali što kaže, počinje sa strašću u srcu, dakle, opet Isus je objasnio, dakle, dubinu zapovjedi, ako ne kontroliraš svoje misle, ako razmišljaš, ako gledaš, jel, stvari koje te potiču na to i razmišljaš u to, prije ili posle pašćeš u preljub, jel, nisi kontrolirao, dakle, svoje, ne ukradi, da ne govorim o tome, ne svjedoči lažno, rekao sam jednom prijatelju. Psihologija kaže, dakle, da u 10 minuta normalnog razgovora svaki čovjek prosječan na ulici izrekne 3 laži u 10 minuta. Nenamjerno ili nebitno, ne znam. Nija kaže nešto što nije istinito, ali za to nije bitno, pa ja mu to samo objasnim. Dakle, to je ukorijenjeno, dakle, u tjelesnom čovjeku. Kada se, dakle, ove stvari počnu i zašto, kad mi hoćemo evangelizirati, kad mi hoćemo nekog dovesti Kristu, ako ovo ne ide prvo, onda ćemo dobiti ono što kažemo obraćenike koji, dakle, imaju problem posla. Kad nije po mome, po njemu, da, onda imate ono, idem tamo gdje je sve po mom, malo tu, malo ono, i to je takav duh. Dakle, čemu služi ovaj zakon? Zakon grijeha i smrti. Dakle, 3 stvari ćemo nabrojati. Prvo, zakon grijeha i smrti razotkriva grijeh. Razotkriva grijeh. Pavao kaže, ja nisam upoznao grijeh osim po zakonu. Kaže, i što kaže u 7. Kaže, kako je on to rekao ovdje, nesvjesno, da, kaže ovako, da, u 7.7, što ćemo, dakle, reći da je zakon grijeh? Nipošto, naprotiv, grijeh sam upoznao samo po zakonu. Ne bih naime upoznao požude da zakon nije rekao ne žudi ili ne poželi. I dakle, tu je on rekao, on je kao farizej bio vrlo precizan u svemu, ali je zakon otkrio njegovo srce. Unutra su žudnje, zle želje, požuda, pohlepa i tako dalje. I to Bog hoće riješiti u svakome od nas. To je ključna priča. Dakle, unutarnje, dakle, te stvari. Ono razotkriva grijeh, kamene ploče, i zato se zove zakon grijeha i smrti. Razotkriva grijeh, plaća za grijeh je smrt.
Dakle, i sve to što onda otkrije se u čovjekovoj naravi, kaže, vodi smrt, vodi u smrt na kraju. Ja. Druga stvar koja onda ovaj zakon ima vrši svrhu, jeste u psalmu 100, psalam 19.7, malo ćemo ga spomenuti pa ćemo vidjeti dalje. Dakle, psalam 19 i gledam mnoge naše prevode i onda uvijek jedino onaj Vrtarićev kaže ovako, dakle, savršen je zakon Jahvin dušu krijepi. To je lijepi jedan, dakle, zakon Jahvin dušu krijepi. Dakle, kada ja počnem čitati zakon Jahvin i kad vidim da u meni svakakvi grijesi caruju, onda kažem, ups, jel, malo on razotkriva. Zakon Jahvin dušu krepi, ovaj Šarić je dušu obnavlja, ali engleski King James kaže converting the soul, a Vrtarić je poveo dušu obraća. Zakon obraća dušu. Zakon pokajanju vodi. Zakon vodi pokajanju, dakle, unutarnjeg srca, slomljenog srca. Dakle, to je nešto što ovaj prethodi, dakle, to je našoj vjeri. I treća stvar, zakon onda vodi Kristu. I onda kad se naviješti na evanđelje, kad kažeš čovjeku, ili mi kažemo, jednog dana svaki čovjek na planetu će stati pred stvoritelja i ove stvari će se izložiti. Kako se zove, zvao tvoj Bog da si bio na zemlji? Koje si sve bogove služio? Kakve sve likove, dakle, od ovoga do onoga, ovaj si... Kažem vam, ovaj nije radio sebi lik da se pred njim klanja, on 6 sati svaki dan je sa svojim limenim ljubimcem, ulaže vrijeme. Onda ne uzima je uzalud ime Božije, da ne govorimo o psovkama, a da ne govorimo isto često, mi možemo ime Božije kao poštapalicu uzeti, Gospode, Gospode, Isus, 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 Bog, Bog, Bog i tako dalje. Dakle, i to je evo, tako dalje, dakle, to su stvari. Dušu obraća i vodi Kristu. Dakle, samo kada zakon bude, dakle, pokazan svakom čovjeku i mi se ponovo vraćamo da učimo o tome, dakle, onda možemo ozbiljnije shvatiti grijeh. A Sveti Duh, Ivan 16.18, kaže, on će, kada dođe, dakle, dati osvjedočenje ljudima s obzirom na grijeh. Dakle, zakon Boži i Sveti Duh su dani od Boga da nam obrate srca, da nam obrate dušu, da se, što kaže, kažemo, ops, imamo problem. I onda, što kaže u Galaćanima, da nas to vodi Kristu, da se opravdamo. Dakle, to nas vodi Kristu. I to je, dakle, svrha, dakle, ovoga, ovaj, da kažemo, Mojsijeva, tog zakona, da razotkrije grijeh. Ali ovdje je rekao sada ovaj, drugu stvar, postoji drugi zakon. Kako on kaže ovdje, jer zakon duha koji daje život u Kristu Isusu oslobodio me od zakona grijeha i smrti. Što se događa kada uistinu ozbiljno shvatim Božju opomenu po ovim stvarima, kad ozbiljno shvatim da je, dakle, moj prirodni život, dakle, ispunjen griješnim stvarima. I kada, dakle, što kaže se, ja pitam, kako je rekao ono brada, a što sad da čini? Jer onda kaže, jel, vjeruj Isusa Krista, pa ćeš se spasiti i dom tvoj. Dakle, vjerom u Isusa Krista događaju se, dakle, neke stvari. Mi primamo oproštenje grijeha. Jel, kaže tamo, krv Kristova oprašta naše grijehe. Mi bivamo, dakle, usmrćeni i sahranjeni s Kristom, i onda bivamo uskrsnuti s Kristom. To krštenje pokazuje, sad kažem, imamo neke možda upravo kandidate koje su nam ovaj, izrazili, jel, da krštenje će trebati. Dakle, krštenje je, dakle, smrt i ukop moj sa Isusom Kristom da bi ustao na novi život. I onda kada ustanem na novi život, zakon duha, dakle sada, dakle primio sam Duha Svetog, sada zakon duha, dakle, u meni hoće obaviti nešto. A jedna od stvari jeste da zakon, kao što smo vidjeli ovaj, grijeha i smrti, postaje Kristov zakon. Ovdje su dvije dodane, ja sam ovako malo to formirao kao one venecijanske prozore, dvije zapovjedi, ljubi Gospodina Boga svim srcem i ljubi bližnjega kao samoga sebe.
A o tim dvijema zapovjedima visi ovih 10. I što se dešava? Kada postanemo, dakle, na novorođena djeca Božja, zakon grijeha i smrti koji je bio izvan i koji nas je osuđivao, odjedan put je postao unutarnji zakon. Upisan u srcu. Dakle, zato sam ovo malo ovako formirao. Dakle, ove ploče osuđuju prirodnog čovjeka, pokazuju mu grešnost od glave do pete, obraća, onda kaže što da radim, onda kaže vjeruj gospodina Isusa Krista, kad vjerujem, sahranim svoj grijeh, onda kaže to ćemo možda večeras malo, dakle, Hebrejima kaže, novi savez je taj da ću zakone svoje upisati u srca njihova. Dakle, gledajte što se dešava sa obraćenjem i novim rođenjem. Zakon Boži biva upisan u srcima. Sad je srce novo. Unutra su, dakle, ove zapovjedi, isto tako, ali ljubav je centralna. Ljubi Boga i ljubi bližnjega svoga, mi smo nekad učili, to je samo mi smo na dvije zapovjedi. Da, od te dvije zapovjedi ovise sve ove ostale. I onda kažemo, kada sam postao nanovo rođen, idoli su morali popadati. Svi idoli su morali popadati. A Isus je sada ime Božje u Novom Zavjetu. Isus je postao. Zato kad čitamo Psalam 23, gospodin je pastir moj, mi kad imamo molitve i kažemo, slobodno možemo reći, Isus je pastir moj. Jer Isus je jednako Jahve. U Starom Zavjetu pisma su jasna. Dakle, Isus je sada Bog i kaže, kako kaže prva zapovijed? Evo što kaže, ja sam Jahve, Bog tvoj, koji sam te izveo iz zemlje egipatske, iz kuće ropstva. Nemoj imati drugih bogova uz mene. Mi u Novom Zavjetu šta kažemo? Isus je moj Bog koji me je izbavio iz grijeha svijeta i koji me je dakle oslobodio, vidjet ćemo kasnije, i ja neću imati drugih bogova. I onda, zato se ove zapovjedi čitaju, ti nećeš imati drugih bogova kada? Samo onda, ako si spoznao Isusa za svog gospodina, ako si se pokajao, sahranio svoj stari život i ustao na novi život. Idolopoklonstvo je gotovo. Dakle, Isus je moj Bog, kako je onaj napisao, kako se zove tvoj Bog. Ima istotne. Isus je postao tvoj Bog, oslobodio te, dakle, od idolopoklonstva. I onda, naravno, što kaže, ne, više likova, smo oprezni oko toga, ime Božje uzimamo. Da. A što je sa subotom? Kada si postao nanovo rođeno dijete, ušao si u vječni šabat Božji, u vječni počinak Božji. Dan u koji će se sastajati postaje jednostavno opcija slobodna. Ali ako nisi u Kristu Isusu, nemaš mir s Bogom i nisi ušao u počinak. Zato je puno toliko kršćana frustrirano. Svim i svačim, jer ne počivaju u miru Kristova. Dakle, mi smo ušli u počine u kojem odmah, duhovni je to odmah, duhovni je to počinak, dakle, i to je taj zakon, dakle, duha, zakon duha, dakle, života u Kristu Isusu. Samo ćemo pobrojati karakteristike jednoga i drugoga. Dakle, kada se mi nanovo rodimo i onda budemo ushićeni neko vrijeme, radosni, krstimo se i tako dalje, nakon nekog vremena mi počinjemo osjećati teret, počinjemo osjećati taj, kaže, kako kaže, težak je kršćanski život. Onda obrati te stvari što pokazuje da tjelesan čovjek ne može živjeti kršćanski život. Duh Sveti je dan unutra, vidit ćemo sad malo dalje. Dakle, zakon, dakle, duha života u Kristu Isusu sada čini neke stvari. Zato mi smo sada u zakonu duha života u Kristu Isusu i Biblija sad kaže, nema nikakve osude onih koji su u Kristu Isusu, koji ne hode po tijelu, nego po duhu. Što znači hod u tijelu? Otvorite Galaćanima i tamo nalazimo, dakle, onaj popis. Što znači hod u tijelu? Kaže, prepoznatljiva su dijela tijela, to su bludnost, nečistoća, raskoš, idolo, poklonstvo, vraća, onda ja podcrtam ovo, neprijateljstva. Među kršćanima neprijateljstva, tu smo, svađe,
ljubomora, srdžbe, sebičnost, razdor, stranča, zavist, pijanstvo, djela tijela. Dakle, to su prepoznatljiva djela, a plod su duha, ljubav, radost, mir, strpljivost. Dakle, ova trijada, ljubav Božja prema Bogu i prema bližnjim, radost. Kršćanin je uvijek karakteriziran radošću. On je uvijek radostan kad je i u nevoljama, kad je možda i u bolesničkoj postelji, je radostan. Kak je rekao ovaj Danko kad je u četvrtak to govorio, kad je bio na konferenciji u Los Angelesu. Pa kad si vidi onoga bez ruku koji nogama svira gitaru, što kaže hoblja i spaljen je bio, sad je bio kod je izašao iz, ne znam, bombaškog nekoga procesa. I šta si ono rekao, kaže, o, kaže, izgleda da je sretan. Sretan je, ha? Ovaj bez ruku i bez nogu, ovaj kak se zove, Nik. Sretan je, pršti od radosti. Zašto? Unutra je došlo do, a mi možemo imati sve, pa onda ništa. Ok, ljubav, radost, mir. Dakle, koji pripadaju Kristu, kaže, oni su razapeli svoje tijelo sa njegovim strastima i požudama. Dakle, sad samo dvije ilustracije. Dakle, sila teža uvijek djela. I kad neko, dakle, dođe na rub nebodera, slučajno se opatne i padne s nebodera, što će biti? Razbit će se, ubit će se. Možda je divan kršćanin, možda je prekrasan, ali došao je pod utjecaj sile teže, pao je dole i stradao. Dakle, sila teža uvijek djeluje. Tako je i zakon o kojem ovdje govorim. On, neki misle da je dolaskom Krista ovaj zakon ukinut ili da više ne vrijedi. Šta kaže Rimljanima 3, evo što kaže da odgovorimo na to pitanje. Dakle, jel vrijedi ovaj zakon ili ne vrijedi? Dakle, što je rekao Pavao u 3, kaže, ukidamo li prema tome zakon vjerom kad smo ovdje? Nipošto, naprotiv, zakon utvrđujemo. Jer, kaže, zakon je dobar za onoga ko se s njim zakonito služi. On je uvijek da otkrije grijeh, da osudi grijeh, da te pokajanju vodi i da brzo bježeš nazad Kristu. Je uvijek tu, njega ne možeš uništiti. Dakle, on ima svoju svrhu. I onda što sam htio reći? Dakle, sila teža uvijek djeluje. Ali kad vi sjednete u avion i platite kartu za negdje tamo i kad on ne upali motore, i kad udari po gasu, a ti samo ode, meni uvijek to bilo ono, što kaže, ode i za par sekundi gledaš dole ove kućice. Poletiću. To je dakle slika. Zakon grijeha i smrti uvijek djeluje. Sila teža uvijek djeluje. Ali drugi zakon duha, koji je dakle sad u snazi motora, nadvlada ovaj prvi zakon i nosite, tamo su tonaže gore, ali oni plove. Plove, ode ti tamo u Ameriku ili vamo, u Australiju, ovdje plove. Međutim, čim se gorivo potroši, ne daj Bože, negdje na letu, da ovaj kaže, gledajte, ostali smo bez goriva, aj ovaj. Puf. Tako je s kršćanima. Dakle, zakon grijeha i smrti stalno je našem mesu. Njega nadvladava samo zakon duha. I ako dopustimo duhu da nas vodi, kako kaže Pavao, onda nismo pod ovim zakonom. Ali, ako to zanemarim, onda ja padam dole i onda imamo, dakle, to srđbe, onda imamo ono što vrlo često kažem, sam se i uvratio, došao u crkve i gledao sve to tako malo na sve strane, onda malo mi je uvijek ono iz ovoga Tita, mislim u Titove poslanici Pavla rekao, kad je napisao, gledajte, on piše vjernicima i kaže ovako, vidite, kaže u 3.3, kaže, jer i mi smo nekoć bili bezumni, neposlušni, lutalice, robovi raznim požudama i nasladama. Sve je to bilo, dakle, i sad on kaže ovdje,
i živjeli, gledajte, najviše mi je u zloći, zavisti i bili odurni mrzitelji jedni druge. Nekad sam znao iskusiti ili gledat i gledam neko kršćansko zajedništvo bilo gdje vamo i tamo, pa ovo se zna često, što kaže, manifestira. Iako ispovjedamo vjeru. Ali kad se pojavi dobrota čovjeku ljubje Boga spasitelja našega, ona spasi ne zbog pravednih dijela što smo ih mi učinili, nego zbog svog milosrđa kupelju ponovnog rađanja obnove koje čini Duh Sveti. Dakle, ako smo vjerovali Krista, prihvatili ga i postali novorođeni u našem duhu, imamo u sebi Svetog Duha i njegovu silu koja nam omogućuje, dakle, da pobjeđujemo, dakle, ovu tjelesnu naravu. Dakle, i to je sada, dakle, pitanje, gdje se ti nalaziš pod udarom zakona, grijeha i smrti, a to znači hoditi po tijelu. Kad kršćanin hodi po tijelu? Kada, dakle, mi znamo sve ovo, ja znam da bi trebao biti dobar, da bi trebao biti ovakav i onakav, ali to baš i nisam, ali se trudim da budem. I trudim se svojim silama da bi bio, što kaže, u sukladnu sa ovim pismom. Ali Biblija kaže to ne funkcionira, to ne uspijeva. Pavao je rekao, ja sam se trudio, ali nije išlo. Ja ne mogu, dakle, svoju vlastitu grešnost iz svojih resursa pobijediti. Ali se mogu pretvarati. I to vam je onda religijska priča. Ali, ako iskreno što kažem, gospodine, imam problem, imam zavist, imam gnjev, ljutim se, često slažem ili ogovaram druge, imam problem. Gdje je rješenje? U zakonu duha. E, a zakon duha ti omogućuje da to pobijediš. Kako? Dakle, hod po duhu, dakle, ima samo jednu, da tako kažemo, stvar, a to je ovisnost o Kristu. Ti moraš ovisiti o Kristu. Ti kad sjedneš u avion, ti nemaš, ja znam, nekada sam znao sanjati da letim, pa ne mogu, pa mladim rukavno, imam takve nekada je bilo, pa sam sam napor i tako dalje. Dakle, mi kad smo u Kristu Isusu, mi ne ulažemo nikakav napor da mi, dakle, pobjeđujemo grijeh, nego sjednemo u avion i on nas lijepo ponese i savlada silu teži. Dakle, hod u duhu je ključna stvar, ali ima jedan zadatak, a to je ovisnost o Kristu svaki dan. Da kažeš, gospodine, i danas ja se predajem u tvoje ruke, i neka tvoj duh me jednostavno vodi. Možda na poslu imam tenzije, imam ovo i ono. Gospodine, predajem se u tvoje ruke. Neka duh sveti me povede. I neka, znači, sada hod u duhu, dakle, bude manifestiran. A ja ću imati ljubav, radost i mir. Dakle, dolazim na posao, dolazim u neprijateljsku atmosferu, možda me ljudi ne vole, ili sam možda striktan ili ovo i ono. Ali ja sam se predao molitvi. Dakle, zašto kažemo? Molitva je ključna priča za hod u duhu. I gdje nema molitvenog života, nema hoda, imamo tjelesno kršćanstvo, imamo, dakle, ove plodove tijela, svjedočanstva nema nikakvoga, jer ljudi onda vide, kažu, pa čuj, ti ideš tamo u crkvu. Dakle, mi smo svi male sredine. I kada, što kaže, dovoljno da jedan od nas ili bilo gdje vani zaprska i tako dalje, napravi neki ršum, gotovo, svjedočanstvo se ruši. Hod u duhu je, dakle, ključna stvar. I onda će ljudi reći, ma da, sve je to isto, vi ovako, mi onako, nikom ništa. Dakle, hod u duhu, ako si na novo rođeno dijete, imaš silu unutra, ali moraš reći, ne ja. Tjelesni život je život iz vlastitih resursa. Ja ću probati, to ne ide. Pavao je rekao Rimljanima 7. Duhovni život je rekao Krist ti u meni. Gospodine, ti u meni možeš, dakle, živjeti drugačiji život, moj karakter mijenjati, dakle, ljubav, radost, mir. Ti kroz mene možeš činiti, dakle, možeš dosegnuti, dakle, druge ljude. Dakle, kako, dakle, što kaže evangelizirati, možda ti je neko te davi, ti slušaš ga sat vremena, pustiš ga, a onda u jednom trenutku Duh Sveti ti da neku riječ koju ćeš reći, on će reći, ops, ovo ima smisla za mene. Da, evo, ta Lovelja smisla, jučer priča, igraju šah tamo na neki, jedan koji stalno postavlja neka pitanje, ga slušaš ga, onda kažeš riječ, kaže, ovo ima smisla.
Dakle, radi se o tome da naučimo, dakle, hoditi u duhu, oviseći o Kristu. Kako? Samo molitva. Zato smo i četvrtak rekli, ako nemaš molitveni život, jutro mi naučim. Ako u 10 minuta prije svakog posla ne izađeš i kažeš, Gospodine, evo, danas ti me povedi, ti živi Isuse kroz mene, ti si moj život, živim, ali ne više ja, nego Krist živi u meni. To je sva mudrost. Ali mi hoćemo svojim snagama, onda imamo tjelesno kršćanstvo. Ali kada dozvolimo duhu da nas vodi, kaže, onda nismo pod zakonom, pod sankcijama zakona. Dakle, naša molitva treba biti, dakle, upravo to. I danas, Gospodine, ja zapinjem svoje tijelo, svoju tjelesnost, ti budi moj život. Neka se tvoj karakter manifestira kroz mene. Ja sam uvijek, kaže, to je jedan proces koji se stalno učim. Isus u tebi, on je onaj koji živi kršćanski život. Ti ga ne možeš živjeti. Tjelesni čovjek ne može živjeti kršćanski život. Isus živi, dakle, kroz mene. I onda kad je riječ o misiji, naslušao sam se puno tih predavanja i raznih stručnjaka, ali nikada, baš u ovim reformiranim krugovima, se ne spominje Rimljanima 15.18. A Rimljani 15.18 je vrlo jednostavna Pavlova strategija, dakle, svjedočenja. I s tim ćemo završiti. Kaže ovako, jer usuđujem se govoriti samo o onome što je Krist po meni učinio riječju i djelom, snagom čudesnih znamenja, silom Duha Svetog da vodi k poslušnosti pogane. Tako da sam od Jeruzalema i naokolo do Ilirika razglasio radosnu vijest Kristovu. Kako iskustvo da Krist kroz tebe, da hodiš u duhu, da plodovi duha se manifestiraju, ti to ne možeš. Dakle, kad god mi hoćemo sami, mi smo pod udarom grijeha, dakle i smrti. Kada naučimo hoditi u duhu, onda Isus radi posao u nama i kroz nas. Dakle, on je, to je sva mudrost. Ali kršćanstvo vrlo često je ono, svojim ovim, onim strategijama, vamo, tamo, dakle, umjesto učiti, dakle, svaki dan, zato smo rekli i četvrtka, svaki dan dolazi pred lice Gospodnje. Reci, Gospodine, i danas ja razapinjem sebe, svoj ja, a ti živi u meni i kroz me. Dakle, neka tvoj život se, dakle, oslobodi. To je, dakle, ta razlika, dakle, odnosno, tada imamo, dakle, hod u duhu, zakon duha, dakle, postoji zakon, zakon duha života u Isusu Kristu oslobodio me od zakona grijeha i smrti. Dakle, tu smo vidjeli ta dva zakona, jel, koji smo pokazali, razmišljaj motom. Zakon grijeha i smrti izvanjski, koji osuđuje u kamenim pločama, zakon, dakle, duha unutarnji. Dakle, i to je ono što Isus, dakle, onaj koji unutra, dakle, sada živi i njegova, dakle, se, njegova se, dakle, manifestirana snaga oslobađa u karakteru, u djelima, u svemu. Krist kad živi u tebi, onda je on onaj što je ovdje. Nema što tu dodavati, prekrajati, vaditi ili izostaviti. Ovom se pokloni ili se ukloni, nema i posla. Jer tu nema, dakle, ljudskih nekih mudrovija. Evo i na kraju, samo u 2 minute, ispričat ću vam jednu istinitu priču da vidim hoćete li je prepoznati. Živjeli su griješna žena i savršen muž. Na početku se činilo sve ok, ali vrlo brzo nastali su problemi. Što god bi žena učinila za ovoga nije bilo dobro. Na sve bi imao zamjerke i kritike. Što god bi rekla, ovaj bi rekao to je krivo. Daljnji problem je što je žena shvatila da se od ovoga muža ne može ni razvesti. Jer to njegovo savršenstvo ne dopušta. Život se polako pretvarao u noćnu moru, nije znala što činiti. Mislila je kad bi ovaj moj muž barem umro, mogla bi se osloboditi njegove perfekcije. Ali budući da je takav kakav jeste savršen, on neće da umre. Ne umire. Niti ima namjer umrijeti, svakako ne, barem prije nje. Onda se dosjetila jedini način da se oslobodi ovoga Gospodina savršenog je da ona umre.
Tako je i bilo. Je li netko prepoznao o kojima se ovdje radi? Isus i mi. Dakle, moramo malo korigirati. Mi smo grešna žena. Isus je ona savršena. A zakon je gospodin savršen. Dakle, gdje to nalazite u Rimljanima? Ja sam tu malo pričicu ispričao, malo da bude ovako. Jer kaže Pavao, evo s tim završavamo, Rimljanima 7. Kaže, udana žena, naime, zakonom je vezana za muža, 7.2, dok on živi. Ali ako je umre muž, oslobađa se zakona, ukoliko se tiče muža. Prema tome, dakle, ako zaživa muža pripadne nekom drugom, mužu bit će preljubnica, ali ako joj muž umre, slobodna je od zakona, te nije preljubnica ako pripadne drugome mužu. E sada gledajte, Pavao mijenja sa... Stoga ste i vi, braćo moja, umrli zakonu, jer zakon ne može umrijeti. A on sad kaže, jedino smrt rasta, Kristovim tijelom da pripadnete drugomu, onomu koji je uskrišen od mrtvi, da donesemo rod Bogu. Zaista, dok smo bili u tijelu, griješne su strasti koje zakon čini djelotvornima, sad smo o tome govorili, tako djelovali u našim udovima da su donijeli rod smrt. A sada postali smo slobodni od zakona. Kako? Umrevši zakonu, umrevši grijehu. Kasnije večera ćemo malo tome. Koji nas je držao u ropstvu da služimo u novoj stvarnosti duha, a ne u stare slova. Amen.